Na Copacabani prvi puta ove godine bit će organizirano u subotu 29. lipnja i to na mješovitim bazenima. Po uzoru na prošlu godinu, prošla godina se pokazala dobra, mladi su izuzetno to dobro prihvatili. Biće organizirano noćno kupanje od 21 sat do 3 sata sljedećeg dana ujutro uz pratnju, znači DJ-eva. Cijena ulaza za noćno kupanje iznosi 5 kuna po osobi, no zbog sigurnosnih razloga neće moći ući djeca mlađa od 15 godina. Biće organizirana i pojačana spasilačka kao i sigurnosna služba. A i nakon ove noćno kupanje na Copacabani bit će organizirano svake subote u isto vrijeme, odnosno od 21 do 3 sata iza ponoći.